Unatoč tome što ne postoje dokazi koji bi potvrdili da je petak 13. najnesretniji dan u godini, neki ljudi od straha da će im se desiti nešto loše, tog dana ne rade ništa. Zanimljivo je kako je u 21. stoljeću broj 13 na lošem glasu. Primjerice, u avionima ne postoji 13. red, a neki hoteli 13. kat ili sobe s tim brojem označavaju drugačije. I dok neke velike tvrtke, uglavnom zrakoplovne kompanije, trpe velike financijske gubitke na petak 13., za većinu Riječana to je još samo jedan običan radni dan. Baš je bio jedan normalan, dobar dan, mada na poslu smo se sjetili da je danas petak 13., ali bilo je sve kako treba, evo nama. Ma ne vjerujem. Zašto ne? Ma to priča. Deši mi se uvije neseća. Petak 13. smatra se nesretnim danom u tradiciji zapadnog praznovjerja. Taj dan obično predstavlja nesreću, tugu, pa čak i smrt. Predstavlja, eto, razno razne događaje na poslu, nepredviđene. To je prvenstveno, odmah se zna da je petak 13. Ništa mi ne mijenja, evo, na petak 13. sam konačno nakon par dana izašla van, tako da ja sam zadovoljna sa petkom 13. do sada. Prema istraživanjima u Americi, svakog petka 13. bilježi se oko 900 milijuna dolara gubitaka u gospodarstvu, upravo zbog lošeg obavljanja posla, zbog iracionalnog straha, dok čak oko 20 milijuna Amerikanaca svakog petka 13. proživljava određeni strah i nesigurnost. Na sreću, malo ih je u godini, sljedeći petak 13. je u listopadu.